я уже его тебе продаю, но погляду себе легова верха. Ой, на окол не планинский верховый, а окол на место. Баня сани у втруть. Дуа ветрить. Današnja tura brdo hoda, znači iz Bijele, preko Grlice Ravanca, Mijelovića Ždrijela, Sela Repa i Lastve Bunovića, Crkvica, Crkvica Markacija do Veljega Vrha, sad se spuštamo u Ledenice, će ići prvo do Grkavca, pa u Ledenice, i onda zatim u Risan, svi sam lagano, aj uz more, što bi se reklo, u doma, kako bi kalje u ljušte, ovdje nije vruće, evitirao je malo da sunče malo ova leđa, gdje mi je stoji oranac, ovaj, sad ću se okrenu leđa ka suncu, da malo to poravnjam. A ima nešto gore u ljetni period, kada uvati čovjek žensku pa nema, onda se skine družem, ono ovdje sve bijelo, dolje sve bijelo, bože sad čuje, guzica bijela, mili brat. A magari da što nije ti poravnjala, hoćeš ti činjeti što ili nećeš, a hoću ja na gdje neću, no što nije to poravnjala, nema, ono, voli ime aerokrem. Malo anegdota, idemo bježat ću. Izgledim iz ranca, izgledanje, onda pojedem ovaj, malo se sunčava po rana, sve ko malo leće od ranca i...